Evo, zahvaljujem se svim prisutnim medijima što su došli popratiti ovu konferenciju. Moje ime je Marina Palčić, predsjednica sam Nezavisnog sindikata radnika Hrvatske. Uz mene govoriti će Boris Cerovac, sindikalni predstavnik i voditelj Pulskog ureda Nezavisnog sindikata radnika Hrvatske. Zatim Katarina Peović, saborska zastupnica, a kojoj se ovog puta moram i zahvaliti što je svojom podrškom pokazala da stoji uz radnike, da ih podržava u Saboru i van Sabora. Osim toga, ovdje su prisutni i sindikalni predstavnici i aktivisti, kao i sindikalni povjerenici Nezavisnog sindikata radnika Hrvatske u društvu Plodine. Već smo obavješćivali medije o onemogućavanju rada ovom sindikatu, i to od strane Plodina. Pritisak na naše članove ne posustaje. Plodine koriste sve metode kako bi nam smanjili broj članova, a time i pregovaračku moć. Naime, ovim putem obavještavam sve radnike i poslodavca da smo započeli sa intenzivnim pripremama za kolektivno pregovaranje u Plodinama. Protiv učlanjenja u ovaj sindikat Plodine koriste razne metode: zastrašivanje, prijetnje, ucjene. Regionalni voditelji, kao i voditelji centara, mole radnike da se iščlane iz ovog sindikata. Čak i ljubaznim tonom krše se i gaze se ustavna i ljudska prava na učlanjenje u ovaj sindikat. Pokazat ću vam, evo možete i snimiti, Boris, ako možeš samo ovako držati. Evo ga, pogledajte ovu poruku regionalnog voditelja koju je poslao svim voditeljima centara, u kojoj od njih traži da mu odmah jave ako na mobitelima radnika primijete link i logo našeg sindikata. Što voditelji imaju pregledavati privatne telefone radnika? Dolaze u centre sa popisima naših članova, prozivaju ih redom i traže od njih da se iščlane. Što je sljedeće? Hoćemo li sindikalne sastanke održavati u podrumima? Događanja koje smo prethodnih dana pratili, a vezana su za Cres, upravo su rezultat sprječavanja radnika da se udruže, da se sindikalno organiziraju u sindikat koji je spreman zastupati njihova prava, koji je spreman boriti se za njihova prava. Radnici su se u tom trenutku našli u njima na izgled bezazlenoj situaciji i reagirali su tako kako jesu. Naš cilj nije zatvarati Plodine redom diljem Hrvatske. Naš cilj je sjesti i pregovarati, a konačno i sklopiti kolektivni ugovor kojim bismo uredili pitanje plaća, kojim bismo uredili radna prava radnika u Plodinama, kojima bismo poboljšali radne uvjete. A sada ću konkretizirati. Dakle, što tražimo? Tražimo petodnevni radni tjedan kako bi radnici imali dva dana za odmor. Tražimo jednaku plaću za jednak rad u svim regijama Hrvatske, a ne da primjerice radnici u Zadarskoj županiji ili u Slavoniji imaju manje plaće od radnika u Rijeci ili u Zagrebu. Evo, pozivam Zadrane da pokažu svoj karakter, kao i Slavonce da pokažu svoj inat i da se zajedno izborimo za jednakost plaća. Tražimo i da se broj radnika u centrima temelji na stvarnim potrebama. A evo, sad ću vam objasniti to na jednom primjeru. Supermarket na Cresu otvorio se prije 6 godina u travnju i tada je objavljeno da je tim otvorenjem otvoreno 45 novih radnih mjesta. Danas u tom centru radi svega oko 17 radnika. Zahtijevamo transparentne osnove i mjerila za obračun i isplatu plaća, a ne da preko 4.500 radnika Plodina ne zna koja je formula za izračun njihove plaće.
niti su vidjeli akte koji uređuju njihovu plaću. Evo, pozivam i medije da prođu po centrima Plodina i da pitaju radnike po kojoj formuli se njihova plaća obračunava i jesu li recimo vidjeli pravilnik koji regulira isplatu njihovih stimulacija. Radnicima se zbog samo jednog dana bolovanja skida trećina ili čak polovina plaće. I tražimo da se takva praksa zaustavi jednom zauvijek. Prošli put kada smo o tome izvijestili javnost, Plodine su dijelom smanjili takvu praksu, međutim i dalje se radnicima prijeti da će im se veliki, nesrazmjerno veliki dio plaće skinuti ukoliko odu na bolovanje. Tražimo ukidanje penaliziranja radnika destimulacijama na plaći. Tražimo i da Plodine snose trošak radne odjeće, a uključujući i hlače, a ne da se radnici penaliziraju destimulacijama na plaći, jer eto, nisu o vlastitom trošku kupili hlače koje odgovaraju poslodavcu. Svaki radnik mora biti plaćen za svoj rad. I svaki rad koji se obavlja za račun poslodavca mora biti plaćen. Dakle, inventura je radno vrijeme koje mora biti plaćeno. Promjena cijena i kataloga je radno vrijeme koje mora biti plaćeno. Obračun blagajni je radno vrijeme koje mora biti plaćeno. A radno vrijeme radnika i radno vrijeme poslovnice ne mora nužno biti jednako. Dakle, sav rad koji se obavlja u poslovnicama nakon što se vrata zatvore za kupce, taj rad mora biti plaćen. Moram se dotaći još dva problema radnika u Plodinama koji su postali osobito intenzivni nakon donošenja novog zakona o radu. A to je probni rad i mjesto rada. Nakon 1.1. Plodine su svim radnicima kojima su bili dužni ponuditi ugovore na neodređeno ponudili ugovore sa probnim radom od 6 mjeseci. Dakle, radnici koji već preko 6 mjeseci rade na tim radnim mjestima, neki godinu, neki dvije, sada dobiju ugovore na neodređeno, ali sa probnim rokom. Dakle, to su radnici koji su sa svojim radom već dokazali. Čemu taj probni rad? A da se radi o zloupotrebi zakona o radu, slaže se i ministarstvo, i to u mišljenju koje smo evo dobili. Plodine na taj način ucjenjuju radnike, prijete im raskidom ugovora o radu zbog nezadovoljavanja na probnom radu. I to su radnici, dakle, koji su sa svojim radom već dokazali, oni već rade na tim istim radnim mjestima, a sada ih se stavlja u položaj egzistencijalne nesigurnosti. Stavlja ih se u položaj da potencijalno ostanu bez radnog mjesta i bez prava na naknadu za nezaposlene. Ako se Državni inspektorat ne uključi i naloži da se takvi ugovori o radu izmijene, radnici će biti primorani tražiti svoja prava putem suda. A svi jako dobro znamo da se radnici vrlo rijetko odlučuju na taj korak. Mjesto rada je također posebno osjetljiva tema u Plodinama. Kroz inicijativu za radnički zakon o radu, kod donošenja izmjena i dopune zakona o radu, upozorili smo da upravo Plodine koriste mjesto rada kao mehanizam ucjene radnika. Dakle, u ugovorima o radu radnika u Plodinama kao mjesto rada stoji cijelo područje Republike Hrvatske. Najveći udio u zaposlenima u Plodinama čine upravo žene. Dakle, govorimo o majkama, o samohranim majkama, o ženama koje skrbe o starijim članovima obitelji. Te majke sada su, te žene sada su ucijenjene da moraju ići na rad, recimo na sezonu na otok ili u neki drugi grad. Evo, pa ja vas pitam, može li majka pustiti svoje dijete na mjesec dana i otići raditi u neki drugi grad? Prijeti im se, ako ne pristanu, dobit će otkaz. Ako ne pristanu, raskinut će im se ugovor zbog nezadovoljavanja na probnom radu. Govorim se da nisu timski igrači. Govorim se i da posao mora biti na prvom mjestu. A evo, ja smatram da je obitelj na prvom mjestu i to tražim i od države da pokaže svojim zakonima. Kao i sankcijama za ovakve poslodavce koji zloupotrebljavaju odredbe zakona o radu na ovakav način. Što se tiče mjesta rada i probnog rada,
Moram naglasiti kako ćemo isto zatražiti od inspektorata rada da izvrši uvid i da donese rješenje, naravno da nas o istome izvijesti. I sad konačno do čega smo došli. Dakle, od blagajnice koja želi ići na more, došli smo do blagajnice koja hoće sjesti. Ali ne može jer nema stolice. Čak i na onim blagajnama gdje postoji stolica, ona je negdje zaturena ispod blagajne. Radnicama se ne dopušta da stoje na blagajni. A smatram da blagajna nije prilagođena za rad osobama koje su recimo visoke 1,60 m, kao i onima koji su visoke 1,90 m. Eto, poslali smo upit po tom pitanju Plodinama, tražili smo ih procjenu rizika tog radnog mjesta, međutim odgovor još nismo dobili. Za kraj, moram napomenuti isto tako, obzirom smo na prošli put upozorili kako idu kaznene prijave zbog pritiska na naše članove, te kaznene prijave sada će biti proširene i na druge osobe. A ja ću za kraj zazvati upravu Plodina na sastanak i na dijalog. A onda idemo dalje. Hvala.